Jeste li ikad zastali na trenutak, pogledali svoj život i pomislili zašto i dalje boli? Zašto, čak i kada se čini da je sve u redu, ipak nosite onu tihu težinu u prsima? Kao da je neki dio vas izvan ritma. Kao da nešto duboko u vama neprestano ostaje nemirno. I možda ste, samo možda, već probali sve, pisali dnevnik, vodili iskrene razgovore s ljudima koji vas vole. Možda ste se čak pokušali nasmiješiti kroz to, ponašati se kao da je sve u redu, ali nekako ta bol i dalje traje. Tiho, u pozadini, kao da vas svakodnevno proganja. Dopustite da vam kažem nešto što većina ljudi ne želi ili ne zna izgovoriti. Korijen vaše boli nije samo ono što se dogodilo oko vas. To je ono što se događa unutar vas. To je onaj dio vas koji je bio zanemaren, utišan, gurnut na stranu, predugo. To je ona verzija vas koja čeka, koja ponekad vrišti da ju se napokon prepozna. Carl Jung je jednom rekao, dok nesvjesno ne učinite svjesnim, ono će upravljati vašim životom, a vi ćete to zvati sudbinom. I to je točno mjesto na kojem se sada nalazite. Život vas ne kažnjava. On vam nešto odražava, nešto što uporno odbijate vidjeti. I umjesto da pogledate dublje, vi bježite. Zatrpavate to obavezama, umrtvite ekranima ili utapate u površnoj validaciji. Nadate se da će jednostavno nestati, ali budite iskreni. Evo što želim da shvatite. Bol nije vaš neprijatelj. Ona je glasnik. Nije tu da vam uništi život, tu je da vas probudi. Niste slučajno završili na ovom videu. Ostanite sa mnom do kraja, jer ono što ćemo zajedno otvoriti mogla bi biti upravo ona promjena koju vaša duša već dugo traži. Ovo nije još jedan motivacijski govor koji zvuči lijepo. Neću vam prodavati 5 koraka do sreće, niti vam šaptati utješne laži. Ovdje sam da vas izazovem, da malo zatresem temelje, jer pravo iscjeljenje ne dolazi iz udobnosti, dolazi iz hrabrosti. I ako ostanete, ako mi date samo nekoliko minuta svoje pažnje, pomoći ću vam vidjeti ono što većina ljudi izbjegava cijeli život. Možda se smiješite svijetu dok se iznutra raspadate, ili ste možda već navikli na tu tihu bol u sebi kao da je jednostavno postala dio vas. Ali evo istine, patnja se nastavlja, jer još niste stigli do njezina izvora. Jung je život posvetio istraživanju najmračnijih dijelova ljudske prirode, ne da bi se izgubio u tami, već da bi pronašao svjetlo u njoj. Ako ste spremni krenuti na to putovanje sa mnom, obećajem vam jedno. Do kraja ovog videa nešto u vama će se pomaknuti. Vidjet ćete svoju bol drugačije. Shvatit ćete što vam cijelo vrijeme pokušava reći. I što je najvažnije, počet ćete vraćati svoju unutarnju slobodu. I prije nego nastavimo dalje, hvala vam što gledate. Ako vam ova poruka već sada govori nešto iznutra, pretplatite se na kanal. To je najbolji način da ga podržite, a još važnije, da ovaj prostor ostane živ za iskrene, duboke razgovore. Budimo iskreni. U ovom trenutku vjerojatno vjerujete da vaša bol dolazi iz onoga što se događa oko vas. Šef koji vam iscrpljuje energiju, partner koji vas ne razumije, financijski problemi koji se čine beskonačni, pritisak društva, obitelji, svega što od vas traži više nego što osjećate da možete dati. I da, sve je to stvarno. Sve to nosi težinu, ali dopustite mi da vam ponudim nešto što bi moglo u potpunosti promijeniti način na koji gledate stvari. Najdublja patnja. Ona koja vam visi na prsima čim se probudite, koja ne nestaje bez obzira na to što pokušavate. Ta patnja dolazi iz nečeg dubljeg. Dolazi iz toga što ste izgubili vezu s onim tko zaista jeste. Carl Jung je jednom napisao da najdublja tragedija nije smrt, već život proživljen neautentično na način koji nikada nije bio vaš. I sviđalo vam se to ili ne, upravo to se događa. Od malih nogu bili ste oblikovani zbog odobravanja, oblikovani kroz pravila, oblikovani kroz strah. Naučili ste nositi maske, govoriti prihvatljivim tonovima,
slijediti scenarij koji je drugima bio udoban. Polako, tiho, udaljili ste se od svoje unutarnje istine. Prestali ste pitati što vi želite. Utišali ste svoj bijes, zakopali svoju tugu. Smijali se dok ste iznutra željeli plakati. Klimali glavom dok je vaša duša željela vrištati. S vremenom zaboravili ste kako prepoznati ono pravo u sebi. Pogledate se u ogledalo i vidite samo nejasnu siluetu. Nekoga tko vam se čini stranim. Ta bol koju nosite, koja se stalno pojavljuje u različitim oblicima. Umor, tjeskoba, otupljenost. To nije slabost. To je vaša duša koja šalje signal. To je vaš unutarnji ja koji vrišti, ovo nismo mi. Nije vas povrijedio neuspjeh. Povrijedila vas je lažna slika uspjeha za kojom pokušavate živjeti. Nije samoća ta koja boli. Boli praznina, nepoznavanja sebe dok ste sami. Nije svijet taj koji vas slama. Vi ste. Svaki put kada izdate sebe samo da biste bili prihvaćeni. I budimo jasni, dok se ponovno ne povežete sa svojim autentičnim ja, bol neće prestati. Samo ćete i dalje stavljati flastere na ranu koja nije ni na površini. Ali evo ključnog uvida i želim da ovo stvarno čujete. Vaša bol nije kazna, ona je signal. Nije slijepa ulica, već poziv. Jung je vjerovao da bol nije kraj, već početak iscjeljenja. Ona je duhovni alarm koji vas pokušava probuditi i vratiti vas natrag vašoj pravoj biti. Ali to iscjeljenje počinje tek kada prestanete bježati i počnete slušati. Slušati one dijelove vas koji su bili potisnuti, zaboravljene snove, zakopani bijes, onu pravu verziju vas ispod cijelog nastupa. I u sljedećem dijelu istražit ćemo nešto što većina ljudi izbjegava. I to s razlogom. Jer to je najopasniji, ali i najtransformativniji dio vaše unutarnje stvarnosti. Jung ga je zvao sjena. To je mjesto gdje ste sakrili sve dijelove sebe koje su vam rekli da morate potisnuti. Ali evo preokreta. Ono čega se najviše bojite čuva ključ vaše slobode. Zato ostanite sa mnom, ne odustajte sada. Ako zaista želite razumjeti svoju patnju i početi se oslobađati od nje, sljedeći korak je presudan. Kažete da želite da bol prestane. Ali umjesto da liječite korijen, vi i dalje uništavate simptome. Pokušavate potisnuti tjeskobu. Zakopavate krivnju. Bježite od bijesa. Umrtvljujete tugu. Svaki put tretirate te emocije kao uljeze, kao mane koje treba izbrisati da biste bili u redu. Ali, što ako vam kažem da te emocije nisu pravi problem? Što ako su one samo signali, upozoravajuća svjetla na kontrolnoj ploči? Pravi problem nije sama bol. Prava opasnost leži u onome što ste odbili suočiti skrivenom dijelu vas koji tiho upravlja vašim životom bez vašeg znanja. Carl Jung je to nazvao sjena. I sviđalo vam se to ili ne, svatko od nas nosi svoju sjenu. Svi. Ona je sastavljena od svega što ste potisnuli u podrum vlastitog bića. Dijelova sebe koji se nisu uklapali u sliku koju ste naučili pokazivati svijetu. Ona unutarnja ljutnja koju nikada niste priznali. Ona želja koju ste nazvali pogrešnom. Onaj strah koji ste prerušili u samopouzdanje. Ona zavis koju ste zakopali ispod pristojnosti. Sve to živi u sjeni. I što se više pravite da ne postoji, to više moći dobiva. Jeste li se ikad zatekli kako reagirate s intenzitetom koji se ne može objasniti? Kako sabotirate nešto dobro u svom životu pa se pitate što mi je bilo? To nije bio slučajan trenutak. To je bila vaša sjena koja je procurila kroz pukotine tražeći da je napokon vidite. Uvlači se u vaše odluke, vaše odnose, vaš unutarnji dijalog. A vi sve to vrijeme njenu zbrku brkate sa sudbinom, dok je zapravo samo posljedica onoga čemu se nikada niste usudili pogledati u oči. Jung nas je upozorio, dok nesvjesno ne učinite svjesnim, ono će upravljati vašim životom, a vi ćete to zvati sudbinom. Zato se pitajte,
koliko vaše takozvane loše sreće je zapravo samo odraz neprihvaćenih dijelova vas, koji su pušteni da divljaju. Sjena nije zla, nije neka vanjska kletva, ona je jednostavno ljudska. To je verzija vas koja nikada nije bila voljena, nikada prihvaćena, nikada priznata. Postala je čudovišna samo zato što ste je zaključali, a sada grebe prema površini ne da vas uništi, već da bude primljena natrag. Evo jedne teške istine. Da biste se suočili sa svojom sjenom, morat ćete skinuti masku, morat ćete pustiti narativ žrtve, morat ćete pogledati se u ogledalo i priznati da postoje dijelovi vas koje se bojite priznati da uopće postoje, da ste lagali sami sebi o tome tko ste, da niste samo dobre namjere, već i impulsi koje ste pokušali potisnuti. Ali evo još dublje istine. Vaša sjena ne želi ostati skrivena. Ona želi biti viđena, želi biti iscijeljena, ne izbrisana. Jung nije vjerovao u to da se sjena eliminira. On je vjerovao da se sjena transformira u uvid, u zrelost, u stvarnu uzemljenu snagu. Jer ono što poričete u sebi uzima nadzor, a ono što prihvatite, što integrirate, što učinite svjesnim, to postaje vaša snaga. U sljedećem dijelu istražit ćemo što se događa nakon što upoznate svoju sjenu, što znači hodati putem pravog iscjeljenja, onoga koje ne dolazi iz pretvaranja, već iz vraćanja svakog dijela onoga što jeste. Upoznati svoju sjenu je pravi proboj, ali ono što učinite nakon toga, to je mjesto gdje počinje vaša prava transformacija. Stigli ste do ovdje. Otkrili ste onu duboku nepovezanost koja je tiho upravljala vašom patnjom. Pogledali ste u tamu od koje ste godinama bježali. I sada dolazi trenutak koji definira sve. Suočavanje. Jer samo znati istinu nije dovoljno. Uvid je samo prva iskra. Pravo iscjeljenje, ono traži pokret. Nelagodan, ranjiv i često bolan pokret. Ovdje većina ljudi odustane. Ali ako ste još uvijek ovdje, to znači da je nešto u vama spremno. Ne samo razumjeti, nego i transformirati se. Carl Jung nije to uljepšavao. Rekao je da put prema sebi nije osvijetljen udobnošću, nego vatrom. Istina se ne pronalazi ostajanjem na sigurnom. Do nje se dolazi hodanjem kroz nepoznato, s otvorenim očima. To je hrabrost, ne odsutnost straha, nego odluka da se krećete čak i kada vam strah viče da stanete. Suočiti se s nesvjesnim je kao ući u oluju bez karte. Odričete se kontrole. Puštate priče koje su vas štitile, uloge koje ste igrali, iluzije kojih ste se držali. Prestajete kriviti druge i započinjete najteži zadatak od svih. Priznati načine na koje ste sami sebi okrenuli leđa. Takva iskrenost ne dolazi lako, ali to je jedino što prekida krug. Kako to izgleda u svakodnevnom životu? Počinje s pažnjom prema vlastitom tijelu, prema reakcijama, prema onim trenucima kada se osjećate čudno, a ne znate zašto. Ona glavobolja koja se javi oko određenih ljudi, ona stezanja u prsima kad pristanete na nešto što zapravo ne želite. Ona iscrpljenost nakon cijelog dana pretvaranja. To nisu slučajnosti. To je vaše nesvjesno koje vam pokušava nešto reći. Na jedinom jeziku koji mu je još ostao. Nelagoda. Nemojte to žuriti popraviti. Nemojte to ušutkati. Sjednite s tim, promatrajte to. Vaš zadatak sad nije maknuti bol, nego čuti što vam ona pokušava reći. Počnite s malim stvarima, vodite dnevnik. Ne za citate ili dnevnik zahvalnosti, nego za sirovu iskrenost. Zapišite ono čega se bojite. Zapišite ono što vas graža. Zapišite ono što ne želite da itko zna. Pustite da to sve izađe necenzurirano. Jer jednom kada istina izađe iz sjene, ona gubi moć da vas progoni. Drugi ključni korak ovog procesa je pronaći ogledalo. To može biti školovani terapeut, mentor ili osoba koja zna držati prostor za ono što je neugodno. Jung je vjerovao da nesvjesno nije samo kaos, nego inteligencija.
vođeni princip koji vam želi pomoći da ozdravite. Ali neće vikati, ono šapće. I treba da slušate bez obrane, bez filtera, bez glume da već znate odgovore. Niste ovdje da se tješite lijepim riječima. Ovdje ste da obnovite ono što je bilo slomljeno. Ne bijegom od svog unutarnjeg svijeta, nego hodanjem kroz njega, s otvorenim očima i stabilnim srcem. Jer sada počinje pravi rad, ne na površini, nego u dubinama. U sljedećem dijelu istražit ćemo što dolazi nakon suočavanja. Integracija. Proces u kojem ponovno sastavljate sebe ne onakvima kakvima su vas učili da budete, nego onakvima kakvim zaista jeste. Želite li zaista da patnja prestane, onda morate prestati bježati. Jer što više bježite od nje, to vas ona više slijedi. Prati vaše korake, pojavljuje se u tihim trenucima, čeka vas u tišini između distrakcija. Ali nešto moćno dogodi se u trenutku kada zastanete, kada se okrenete prema boli, ne sa strahom nego s prisutnošću. Ona se počinje mijenjati. I tada, u tom trenutku, vidite nešto što vam nitko nikada nije rekao. Bol koje ste se bojali nije kazna. Ona je vrata, prag, portal prema nečemu dubljem. I upravo to ćemo sada istražiti. Istinu o boli. Zašto se stalno vraća? Zašto odbija da bude utišana čak i kada na površini sve izgleda u redu? I što je najvažnije, kako ona može postati vaš najveći saveznik na putu prema slobodi? Evo istine sa kojom se većina nikada ne želi suočiti. Uče nas da bježimo od boli, a ne da je razumijemo. Utišavamo je lijekovima, preskačemo scrollanjem, utapamo u alkoholu, prikrivamo osmijehom, zakopavamo pod postignućima. Jurimo za dopaminskim udarcima, vanjskim odobravanjem, površnom udobnošću, sve kako bi izbjegli ono što se događa izunutra. Ali što je više pokušavate odgurnuti, to ona postaje ustrajnija. Jer bol nije došla da vas uništi. Došla je da vam otkrije nešto što uporno odbijate vidjeti. Carl Jung nije vjerovao da je patnja kozmička pogreška. On ju je vidio kao poziv duše, poziv na promjenu smjera, poziv da obratite pažnju. Bol je alarmni sustav vašeg unutarnjeg svijeta. Ona ne govori samo da nešto boli, već da nešto nije u redu. Da nešto u vama mora biti susretnuto, a ne maskirano. Svaka bol, svaka agonija, svaka suza koja padne bez razloga, sve to nosi značenje. Ali morate slušati. Ne s osudom, ne s potrebnom da to odmah popravite, nego sa strpljenjem. Znanjem da vas nešto poziva. I hrabrošću da pitate. Što mi pokušavaš pokazati? Razmislite. Jeste li ikad napravili duboku životnu promjenu iz potpunog mira i komfora? Koliko se puta transformacija dogodila iz ugode? Vjerojatno nikada. U raspadu započinje nešto novo. U urušavanju počinje gradnja istinskog temelja. Bol nije vaš neprijatelj, ona je katalizator. Jung je rekao da se patnja mora proživjeti do kraja da bi se nadvladala. Ne možete ju preskočiti, ne možete ju nadmudriti, morate je proći. To je jedini način da se preobrazi u nešto novo. Hajde da to prizemljimo. Zamislite osobu koja je cijeli život stavljala druge na prvo mjesto. Uvijek ljubazna, uvijek popustljiva, uvijek s osmijehom čak i kada iznutra umire. S vremenom tijelo počinje govoriti. Tjeskoba preplavljuje jutra, umor postaje stalna težina. Radost postaje daleka uspomena. Posjećuju liječnike, piju lijekove, ali ništa ne djeluje. Zašto? Zato što tijelo govori istinu, koju je godinama potiskivao. Bol je poruka i dok god se ne čuje, ona neće otići. U sljedećem dijelu istražit ćemo kako saslušati tu bol. Kako je dešifrirati, raditi s njom i dopustiti joj da vas vodi. Ne prema novoj patnji, nego prema pravoj transformaciji. Živjeti u laži boli. Ne govorimo o laži koju govorite drugima, nego u onoj koju govorite sami sebi. O tihoj negaciji toga tko uistinu jeste. A ta bol, suptilna, ali stalna, ne nestaje sama od sebe.
ona ostaje, gnoji se i vraća se iznova i iznova, dok napokon ne pogledate u oči istini koju uporno izbjegavate. Uzmimo još jedan primjer. Nekoga tko iznova upada u iste obrasce u odnosima. Privlače ih emocionalno nedostupni partneri, osjećaju se neviđeno, nevoljeno i stalno završavaju u uvjerenju da jednostavno nisu dovoljni. Ciklus se ponavlja, drugačija lica, ista rana. To nije loša sreća, nije sudbina. To je ogledalo, odraz nečeg nedovršenog, nečeg puno starijeg, puno dubljeg. Možda rana iz djetinjstva, trenutak kada je ljubav postala uvjetovana, vrijeme kada nije bilo sigurno biti ono što jeste. I dok god ta rana nije zaista priznata, život će vam i dalje slati eho te boli. Zašto? Zato što bol nije odustala od toga da bude čuta. Ali kad bol počnete gledati kao simbol, kao jezik, a ne kaznu, sve počinje mijenjati oblik. Prestanete se pitati zašto se ovo događa meni i počnete se pitati što mi ovo pokušava pokazati. Patnja postaje kompas. Pokazuje vam ona mjesta u vama koja još uvijek traže brigu, još uvijek traže istinu i koliko god to možda zvučalo čudno, upravo ono što ste pokušali ušutkati, nelagoda, tuga, bol, postaje vaš najveći učitelj. Tu počinje osobna odgovornost, ali ona postaje sveta. Jer kad jednom znate istinu, ne možete više ne znati. Bježanje od boli nakon toga znači svjesno napuštanje sebe. Ali ako se odlučite suočiti s njom, s iskrenošću, poniznošću, radoznalošću, onda bol prestaje biti vaš mučitelj i postaje vaš vodič. A kamo vas vodi? Na mjesta za koja ste možda i zaboravili da postoje. Mjesto gdje mir ne ovisi o savršenstvu, gdje više ne morate bježati od sebe. Ne zato što vanjski svijet se promijenio, nego zato što ste se vi promijenili. Pravo iscjeljenje ne znači da više nikada nećete osjetiti bol. Znači da bol više ne upravlja vama, više ne definira vašu priču, jer ste prestali pružati otpor i počeli integrirati. I dođe jedan trenutak, često tih, skoro neprimjetan, kada se težina počne podizati. Bez fanfara, bez dramske objave. Samo jedan tihi pomak izunutra. Jedno omekšavanje, jedan udah. Suptilno, ali sve postaje drugačije. Po prvi put, možda ikada osjećate se cijelo. A što znači biti cjelovit? Ne znači biti savršen. Ne znači biti stalno pozitivan. Ne znači nikada više ne osjetiti tugu ili bijes. Cjelovitost je kada prestanete voditi rat sa samim sobom. Kada više ne izgnate dijelove sebe. Kada sram, strah, tuga, pa čak i bijes više nisu problemi koje treba popraviti, nego dijelovi koje treba prigrliti. Jer integracija je pravo čudo. Kada dopustite svakom dijelu sebe da bude viđen, patnja počinje nestajati, ne zato što je nestala, nego zato što više ne mora se boriti za vašu pažnju. U završnom dijelu istražit ćemo što znači živjeti iz tog mjesta, gdje vas prošlost više ne progoni, gdje vas bol više ne definira i gdje vaša istina postaje vaš temelj. Carl Jung je to nazvao individuacija. Ne u smislu da postanete posebni ili superiorni, nego u smislu da postanete cijeli, da se napokon uskladite s onim što ste oduvijek trebali biti. Bez iskrivljenja, bez maski. Ne radi se o stvaranju neke idealne verzije sebe. Radi se o skidanju svega što nikada nije pripadalo vama. O prisjećanju, neizmišljanju. O postajanju stvarnim. O postajanju autentičnim. A ta autentičnost nije glasna. Ne dolazi iz ega. Ne dolazi iz ponosa. Raste iz radikalnog prihvaćanja, iz spremnosti da zagrlite svaki svoj dio. Nesavršen, uplašen, sjajan. Ne radi se o pronalasku sebe kako to ljudi obično misle. Radi se o tome da otkrijete tko je bio tu cijelo vrijeme. Ispod buke, ispod naučenih uvjerenja, iza tišine.
Samo oni koji su prošli kroz ruševine vlastite duše, koji su sjedili u pepelu, osjetili prazninu i odlučili ponovno graditi ciglu po ciglu iskreno. Samo oni znaju što znači vratiti se sebi. Na toj točki nešto se mijenja. Shvatite, vaša bol vas više ne definira. Više ne morate skrivati. Ona nikada nije bila vaš identitet. Ona je bila vaš put. A sada put se promijenio. Kada se osvrnete unatrag, vidite da je svaki slom imao smisla. Svaka slomljena ljubav, svaki živčani slom, svaki trenutak očaja skinuo je iluzije. Razbio fasadu. I u tom raspadanju dobili ste poziv da sagradite nešto stvarno. Ne iz straha, nego iz istine. Ali ta istina nije meka. Ona vas ne štiti. Ona traži vašu punu prisutnost. Traži da se pojavite za sebe, za druge, za život. Jer sada kada ste vidjeli vlastitu sjenu, sada kada razumijete ulogu boli, sad kad napokon dišete kao cijelo biće, ne možete se više vratiti natrag u san. Počinjete primjećivati razliku. Više ne tolerirate ono što vas je iscrpljivalo. Izgovarate svoje granice bez isprike. Kažete ne tamo gdje ste nekada se lomili. Kažete da životu kojeg ste predugo sami sebi uskraćivali. Promjena je unutarnja, ali ona mijenja sve. Ovo nije o tome da postanete netko novi, nego da prestanete izdavati ono što ste oduvijek bili. I tada otkrijete jednu istinu koju vam nitko nikada nije rekao. Nikada niste trebali biti savršeni da biste bili vrijedni. Niste morali biti iscijeljeni da biste bili voljeni. Trebali ste samo prestati napuštati sebe. Nikada vam ništa nije nedostajalo, bili ste samo odvojeni od sebe. Ali budite oprezni. Ovdje mnogi stanu. Bol se povlači, obrasci se počinju mijenjati. Život se počinje otvarati. I iskušenje je da se tu zadovoljite. Ali ovo nije kraj. Jung je vjerovao da posljednji korak iscjeljenja nije osoban, nego kolektivan. Svjetlo koje ste pronašli u vlastitoj tami, to se mora dijeliti. Individuacija nije izolacija. Ona vodi u doprinos. Jer sada ste vidjeli ono što većina nikada neće. Ostali ste kroz vatru. I s tim dolazi izbor. Da nastavite vrtjeti stare obrasce ili da se uzdignete u novo. Možete nastaviti sanjati otvorenih očiju ili možete zakoračiti naprijed, probuditi se. Nije važno koliko ste patili, nije važno što vas je slomilo. Važno je što birate sada. Vaša bol može postati vaša mudrost. Vaše rane, vaš dar. Vaša tišina može postati poruka. Ali postoji jedna stvar koju ne možete zanemariti. Svijest mijenja sve. I jednom kad se probudite, ne možete više glumiti da ne vidite. Pitanje je što ćete učiniti s onim što sada znate. Postoji cijena za buđenje. Jer kada jednom vidite, više ne možete ne vidjeti. Kada se iluzija slomi, nema povratka u pretvaranje. Nekada je neznanje možda bilo zaklon, ali sada ono se osjeća kao zatvor. Zavirili ste u nešto stvarno. I od ovoga trenutka dalje pozvani ste da živite drugačije. Da živite istinitije. A taj poziv dolazi s odgovornošću. Jer kada znate više, izbjegavanje sebe postane čin samoizdaje. Više ne možete prihvaćati manje nego što vam treba. Više ne možete smišljati izgovore temeljene na strahu. Više se ne možete praviti da ste bespomoćni kada to niste. Ne morate imati sve odgovore. Nitko ih nema. Ono što je važno je izbor da se pojavite svejedno. Da živite s otvorenim očima. Da sretnete sebe iznova i iznova. Ne sa sramom, nego s iskrenošću. S hrabrošću, suosjećanjem. Ovaj put traži od vas nešto rijetko. Da djelujete. Da živite u skladu s onim što sada znate. Jer svijest bez djelovanja postaje samo još jedna zamka. Još jedna iluzija. Jung nas je i na to upozorio. Znao je da individuacija, put postajanja cjelovitim, nije vikend preobrazba, niti jedan trenutak prosvjetljenja. To je spor, dubok, doživotni proces razotkrivanja. I možda
samo možda danas ste napravili prvi korak tim putem. Možda ste danas napokon vidjeli da nikada niste bili slomljeni, samo razdvojeni, rasparani očekivanjima, oblikovani preživljavanjem, odvojeni ranama koje nikada nisu ni bile vaše. Ali čak i u boli vaša duša nikada nije prestala zvati. A ta čežnja koju ste osjećali godinama, to nije bila slabost. To je bio vaš kompas. Pokazivao vam je put kući. Zato vas sada pitam, koji dio ovoga putovanja vas je najdublje dotaknuo? Koja istina se podigla izunutra i odbila da bude utišana? Koji dio sebe ste napokon danas vidjeli? Napišite to u komentarima, ne zbog mene, nego zbog sebe. Izgovorite to, utemeljite to. Neka te riječi postanu vaš zavjet, vaš podsjetnik, vaš povratak. I tko zna, možda će netko drugi to pročitati i osjetiti se malo manje sam u vlastitom procesu. Možda vaša istina postane dopuštenje za nečiju tuđu. Stigli ste daleko, ali ovo nije kraj. Transformacija se ne događa u jednom trenutku. Ona se događa kada taj trenutak ponesete sa sobom, kada ono što ste otkrili počne živjeti u vašim odlukama. Ako je ovo u vama nešto probudilo, nemojte stati ovdje. Ispred vas je još slojeva za otkriti, još snage za povratiti, još slobode za živjeti. Sljedeći korak vas čeka i on se gradi na svemu što smo ovdje zajedno otvorili. Kad budete spremni, pronađite me tamo. Ne zato što trebate popravak, nego zato što ste napokon shvatili. Niste ovdje da živite u komadima. Vi ste ovdje da postanete cijeli, a to putovanje tek počinje.